Newsflash! Popis djela je duplo veći nego prošle godine. Hrvatski se piše na jednoj razini. Ispit se sastoji od tri djela. Sretno! Hoćeš pimpeka? Bio je ulet jednih šaljivih maturanata koji su u Barceloni prišli našem novinaru, ne znajući da je i on iz Hrvatske. Možda su dečki samo bili usamljeni. Tužno. Zaštitari u školama i kamere na javnim površinama uskoro će postati svakodnevnica u Dugom Selu. U osječkim školama, srednjim i osnovnim, je otkazana nastava, logično, tako da je bar to jedna briga manje za Osječane. Čuvajte se. Sretan rođendan svima koji slave, jer studentski centar Cvjetno naselje sada ima i rođendanske torte u ponudi po čak i okej cijenama. Mala torta je 24 eura i možete birati 5 različitih okusa. Obavijest svim studentima koji rade, ako se ozlijedite dok ste na poslu, imate pravo na odštetu. Dobrodošli u 21. stoljeće, gdje cure i dečki ne smiju spavati u istim sobama, bar ne prema zagrebačkom SC-u. Mi smo Srednja HR, a vi ste gledali Newsflash. Sretan rođendan svima koji slave, jer studentski centar Cvjetno naselje uskoro će... Uspješno sam bila. Dobro je, dobro.